Iako je prepoznatljiva po poljoprivredi, Slavonija ne broji puno mladih djevojaka koje se bave tom djelatnošću, barem ne u mjeri u kojoj to radi Ivona Majetić. Ova 25-godišnjakinja uživa u vožnji traktorom, sjetvi i žetvi, a nije joj strano ni odvoziti urod u silose. Ivona nas je povela u obilazak polja svojim traktorom i otkrila nam kako ljubav prema poljoprivredi i mehanizaciji gaji od djetinjstva. Još dok je pokojni djed bio živ, moji roditelji su radili poljoprivredu, eto, već 40 i više godina i odrasla sam u takvoj obitelji i eto, odatle ljubav. Išla sam za strojarskog tehničara, a na fakultetu sam isto strojarski fakultet, inače po struci diplomirana inženjerka strojarstva, ali eto, u slobodno vrijeme ljubav za traktorima ne prestaje. Ivona i njena obitelj uzgajaju brojne kulture, a ona najviše sudjeluje u pripremi zemlje za sjetvu i aktivnostima nakon žetve. Što se tiče kultura, najviše se bavimo sa pivarskim ječmom, sjemenskim ječmom, sjemenska soja, malo nešto merkantilne soje, sjemensku pšenicu, malo nešto suncokreta. Više sam u pripremi prije sjetve i poslije žetve transport od polja do silosa. Dodaje kako u poljoprivredi nema radnog vremena. To je posao koji ju okupira tijekom cijele godine. U poljoprivredi nema vremena određeno kad je rad. Radi se cijele godine, kak se kad šta stigne. Prvo se ore, pa se potanjura, pa ako hoćeš na finu brazdu. Pa onda početkom proljeća sjetva, pa špricanje, kultivacija u međuvremenu. Prva kultura koja dolazi su ječam i uljana repica. Poslije nje suncokret, kukuruz, soja, sve zavisi o vremenskim uvjetima. Ako su vremenski uvjeti bolji, bolje i sazori i brže se žetva obavi. A onda kad se završi žetva, ide se ili podrivačem ili tanjuračom, ili se ide na strnje, se sije soja, ili neka kultura kao što je repica za zelenu gnojidbu. Kad soja sazori, ona se može prodavati kao merkantilna, a ta zelena gnojidba se zaore radi bolje obradivosti površine i radi boljeg tla. Mehanizacija ovu mladu djevojku jako zanima, stoga nam je otkrila i koje sve priključke imaju na imanju. Što se tiče strojeva, imamo puno priključaka, ali realno ne treba toliko koliko imamo. Imamo i tanjurače, i plugove, i brnače, i rotodrljače, ma svega. Što se tiče mehanizacije, stvarno smo opremljeni. Ali po mom mišljenju, oranje, tanjuranje, ako bude kiše, relativno dobro obrađena zemlja. Ako bude trebalo, onda se ide sa teškom drljačom ili još jednom sa rotodrljačom, prije sjetve. A što se tiče toga, često puta idemo kombinacija priključak na priključak, rotodrljača i sijačica, direktna sjetva. I to se pokazalo do sad najboljim. Naša se sugovornica osvrnula i na ovogodišnje urode u čiji nas je obilazak povela. Trenutna situacija na poljima je katastrofa, svugdje fali kiše, a i ova žetva što je do sad bila, ona je relativno dobro i završila što se tiče ječma i repice, iako nije bilo baš prema očekivanjima, ali što se tiče soje, pa vidite i sami, urod je, ne da je dobar, odličan je, nije da se hvalim, ali stvarno je dobar, ali fali kiše svagdje. Reakcije na to da ovako mlada djevojka vozi jake traktore, pogotovo s prikolicom, pa čak i s dvije, su raznolike i vrlo zanimljive. Znam da nije uobičajeno da vidite ženu u poljoprivredi, pogotovo u grdosi od traktora, ali mene to strašno zanima. Iskreno, ja ih znam možda 3-4 tu s našeg kraja, Požeškog. A što se tiče vožnje do silosa, em ponude za brak, em upucavanja, em da se, ne znam, preselim, da promijenim struku, da, ma 100 stvari, ali ništa to, ne zanima me. No ovakve reakcije ni nisu toliko iznenađujuće, budući da se djevojka poput Ivone nesreće često. Ostavili smo ju da obiđe ostatak usjeva te se zasluženo odmori i pripremi za novi radni dan, a zatim i popodnevne radove u polju.